A ja u studiju pozdravljam Željka Ivankovića, novinara, publicista, ekonomskog analitičara i usudio bi se reći svojevrsnog čak neslužbenog donekle kroničara cijele ove sage o Agrokoru, pogotovo ove terminalne faze. Dobar dan. Dobar dan. Što kažete na činjenicu dakle da smo konačno nakon 2 godine dobili optužnicu, tek je naravno trebaju proći određene sudske instance, ali već je sada jasno da je to vrlo, vrlo, vrlo velik, ozbiljan zalogaj. Hoće li ga hrvatsko pravosuđe uopće biti sposobno progutati? Pa na činjenicu kažem da je to jedna sjajna činjenica koju smo dugo čekali. Predugo. Ja bih rekao, s obzirom na ovo priopćenje, kad se pročita masa sadržaja iz tog priopćenja, naravno ne iz cijele optužnice, je već bila u javnosti. Tako da zaista čini mi se da je to 3 godine od onog događaja u 10. mjesecu 2017. godine malo je dugo. Da, koliko će to sve skupa trajati? Jučer je, ako sam ja dobro zapazio, Anton Nobilo, koji ima iskustva u sličnim slučajevima, rekao da to može trajati i 10 godina i zaista može trajati 10 godina. Pa sad, kako će se hrvatsko pravosuđe suočiti s time, je li to dobro ili je to loše, to ćemo vidjeti za 10 godina, ali činjenica je sjajna već iz što se sa cijelim slučajem Agrokorom, jednom poviješću Hrvatske, hrvatsko društvo ponovo može suočiti. A bojim se, kako je do sad se suočavalo od 2017. a i prijašnjih godina, hrvatsko društvo će propustiti i tu priliku i ovu priliku da se suoči sa time što se zapravo događalo zadnjih 30 godina i u ekonomiji i u društvu i među uspješnima, slavnima i poznatima i u društvenim vrijednostima i sličnim stvarima. Koliko sam ja pročitao u tom priopćenju, a sad sam čuo i odvjetnicu gospodina Galića, neke od glavnih optužbi su da je zapravo imovinu Agrokora, novac Agrokora, obitelj Todorić uz pomoć suoptuženih koristila u osobne svrhe. Recimo, to su glavne točke te optužnice. Nobilo, kojeg sam malo prije spomenuo, je branio Kutlu u sličnoj optužnici, sadržaj do sličnoj optužnici, formalno nisam siguran koliko je, vjerojatno je drastično različita, u slučaju Tisak. I on ga je branio kao, ja sam čitao spise sa tog suđenja, on ga je branio po logici, pa ne bi čovjek, ne bi Kutle, naštetio samom sebi, uzimao sam od sebe. To je bio jedan od argumenata Nobilove obrane Kutle u početkom 2000. godina. Sad neki dan smo imali priliku čuti da je presuda zapravo otišla u zastaru za tu tužbu u slučaju Tisak. To je jedan od zgodnih detalja kad razmišljamo o ovoj optužnici. Drugi zgodni detalj je, čini mi se, od prije 15. godina, 2006. godine, grupa egzibicionista u tom trenutku, tako je to izgledalo, se skupila pred Kulmerovim dvorima i koji su službeno bili hotel, a korišten je taj hotel u vlasništvu Agrokora, korišten je u privatne svrhe obitelji Todorić. I tražili su i oni, ja se nadam da se barem dio vaše publike toga sjeća, da uđu u taj hotel, došli su s kuferima, jel? Pa je to u Hrvatskoj iz pragmatičnih razloga, to privatizacija, da tako kažem, u osobne svrhe imovine firme, doživljena kao jedan performans, kao jedna egzibicija. Danas neki od tih egzibicionista, pod navodnicima, sjede u Hrvatskom saboru, a nužno je za Hrvatsku da poveže tih 15 godina zašto u onom trenutku nije reagirala na ovo što je sad postala optužnica. To je recimo drugi
mogući pristup cijelom ovom slučaju. Zašto je tad je ta cijela stvar doživljavana kao performans, a sad je odjednom postala ključna tužba protiv najmoćnijeg, do jučer najmoćnijeg poduzetnika u Hrvatskoj. Evo, to su recimo dvije nekakve mogućnosti kako da se suočimo sa ovom podizanjem optužnice. Bojim se da nećemo iskoristiti ni jednu od tih dviju mogućnosti. Da, jer obrasci se ponavljaju i u ovoj situaciji kao da svjedočimo obrnutom Napoleonu, da to tako kažemo, obrnutoj onoj situaciji kada je Napoleon napustio Elbu, pa je prvi naslov u ondašnjim novinama bio Ljudožder je napustio Jazbinu, a u manje od dva tjedna je postao veličanstveni imperator koji ulazi u Pariz. Mi sada gledamo obrnutu situaciju. Ti si jutros primijetio fotografije koje su prije 5 ili 10 godina bile svjedočanstvo ugleda, bogatstva, onoga što bi trebalo izazvati zavist kod prosječnog čovjeka. Poželjnog ponašanja. Ne, fotografije su bile obrasci poželjnog ponašanja. Tako bismo svi živjeli kad bismo bili jednako sposobni, kad bismo bili jednako upućeni, marljivi, radili cijeli dan i tako dalje, onda bismo tako svi živjeli na Maldivima ili ne znam gdje, ili već barem vozili većina. Vozili jahte, odmarali tako na nekim mondanim ljetovalištima i bili uspješni. Dakle, to je poželjno ponašanje. Sad je u ovom trenutku ispalo da to nije poželjno ponašanje, da je to jedno pretjerivanje i tako dalje. To je budući da ovaj razgovor možda biti, ja ću iskoristiti da otvorim što više tema koje bi se mogle raspravljati u slučaju Agrokor. Kad govorimo o toj Elbi i o odnosu javnosti, ne samo medija, nego odnosu javnosti. Dakle, ovo ljeto su dvije strašno važne vijesti o slučaju Agrokor bile objavljene, a da nisu privukle uopće ni najmanju pažnju. Jedna je u posljednjih dana 8. mjeseca su 6-mjesečni rezultati poslovanja. Objavljeni su, tome je posvetila pažnju u medijima, pažljivo sam kroz Google to pratio, jedino Jadranka Dozan u poslovnom dnevniku, a i ona jedva je izvukla još malo nekakvih informacija. Dakle, kako posluje Fortenova, bivši Agrokor, to danas u Hrvatskoj nikog ne zanima. To je kao ruska briga što su rezultati loši. Ruska briga za firmu od nekoliko desetaka tisuća zaposlenih. To je otprilike tako. Dakle, nitko u javnosti tome nije posvetio pažnju. Rezultati su loši, eksplicitno su loši u tom i na stranicama Fortenove skrivenom priopćenju gdje se kaže da prema kreditorima nisu ispunjeni zadaci koje su oni postavili kad su davali taj kredit. To je, i onda je Jadranka Dozan pokušala malo više dodati i dala je malo više detalja. Drugi je slučaj. U 7. mjesecu je jako šturo bilo popraćeno, inače moram reći, to priopćenje Fortenove, ja mislim da se ni sam Todorić ne bi usudio svoje 6-mjesečne rezultate objaviti tako šturo kako je sad Fortenova objavila. To je jako loše. Mislim da je to jedna degradacija. Za onoga ko je zabrinut za pitanje kako posluje Fortenova. Ali kako toga u Hrvatskoj više, to u Hrvatskoj više nikog nije briga, to je dakle postala ruska briga, onda, jer su oni glavni kreditori, onda si je Fortenova i dopustila da to na taj način prikaže te rezultate. To je otprilike to. Druga je priča o mjeničnoj aferi. Ako se sjećate, sigurno se sjećate, nadam se, moralo bi se, jer inače ovo društvo tragično zaboravlja, da je jedna od prvih stvari bio problem mjenica. Tako zvane regresne mjenice, ako se ne varam. Da, to je regresnih dužnici i tak dalje. Da sad ne ulazimo u te termine. U 7. mjesecu je odbačena optužnica protiv odgovornih osoba koje su zajedno sa Agrokorom putem 13 firmi, još 12 prije već za jednu za Franko, odbačena optužnica protiv
i odgovornih osoba da su zapravo sudjelovali u financiranju Agrokora na način koji nije bio predviđen zakonom, a možda nije najbolja formulacija. Dakle, i to kako se posluje s mjenicama, zašto je do toga došlo, to nisam vidio da se itko ozbiljno s time uhvatio u koštac, kako se zapravo financiraju i kakav je u Hrvatskoj sustav financiranja firmi i koje su sve mogućnosti, koje su sve prakse. To je tu. Dakle, prilika da se suočimo sa situacijom, sa nama samima, više manje Todorić i njegova familija, oni će se svakako morati sa sobom suočiti, htjeli ne htjeli, da se suočimo sa nama samima, mi te prilike, nažalost, čini mi se, pa namjerno propuštamo. Da, problem je samo u tome što nema gore i teže stvari nego stati pred ogledalo i suočiti se sa samim sobom i priznati sebi da imaš neke ozbiljne probleme, ne samo dakle kad se radi o pojedincima, nego očito i kad se radi o kompletnim društvima. Što se tiče, samo da se kratko još vratimo na ono što je očito u srži ove optužnice, a to je dakle da su u obitelji Todorić krčmili novac od Agrokora, trošili novac od firme. Vidjeli smo što se događalo u slučaju Kutle na kojeg si se malo prije referirao, odnosno kako je Miroslava Kutlu branio Anto Nobilo. Treba li očekivati nešto slično i sada? Pa, dakle, optužnice, koliko je, 459 stranica, 80.000 stranica dokumenata, na svaki od tih dokumenata, na svaku od tih stranica optužnice sigurno je mogući prigovor. Dakle, sigurno je, logično je očekivati da se to, ali zaista jako, jako produži, jako, jako detaljno češlja. Moguće je, jer koliko sam ja čitao u tom priopćenju, nešto je knjiženo kao investicija, a zapravo je trebalo biti knjiženo kao trošak. Ja nisam računovodstveni stručnjak, ali nisam ni takav nestručnjak da ne mogu reći da se o tome odlučuje. Dakle, kad imate neku lovu koju ste dali da kupite neki stroj, pa sad on radi ili ne radi, propao je ili čekate još da ga aktivirate, kako će se to knjižiti, onda je to je naravno pitanje, stručno jedno pitanje koje može i ovako i onako u nekim slučajevima barem. E sad, sigurno je da je u masu tih slučajeva bilo moguće odlučiti ovako ili onako i to će trebati, odnosno logično je da optuženi traže da se dokaže da to nije bilo knjiženo kako treba. A to onda u najmanju ruku, kad nešto morate dokazivati, produžuje taj cijeli postupak. Da, naravno još ostaje i vidjeti ono zapravo o čemu svi razmišljamo, koliko će to dugo trajati i naravno ostaje vidjeti u kojim će svim smjerovima ići, s jedne strane naravno tužiteljstvo, a s druge strane obrana. No općenito, koliko je u Hrvatskoj sklizak teren kada govorimo o gospodarskom kriminalu? Na što sad konkretno mislim? Imali smo do sada mnogo puta priliku vidjeti ljude koji su spektakularno propadali, da bi se na kraju ispostavilo da možda baš i nisu toliko krivi koliko su htjeli biti, odnosno koliko su morali i koliko javnost željela da budu krivi. Može li to biti sudbina, ne ulazeći sada u moralnost nečijeg postupanja, može li to biti sudbina Ivice Todorića na kraju? Dakle, da, postoji mogućnost da će ga neko doživljavati kao žrtvenog jarca. Dakle, da će ga netko doživljavati kao žrtvenog jarca. Ja mislim osobno, a ovo sad ne treba shvatiti ni kao sud, ni kao ulog u argumentima za suđenje, da je on 2017. godine propao. Dakle, da je bankrotirao, što znači nije mogao u ogromnoj svoti ispunjavati svoje nadolazeće obaveze. Dakle, da je Agrokor bankrotirao. E sad, ta činjenica da je bankrotirao nije, da tako kažem, moralna činjenica. To je jedna poslovna činjenica da je Agrokor bankrotirao. Moralno pitanje je svakako u cijeloj ovoj priči jako važno, ali u moralnom pitanju uvijek postoji više strana.
čiji moral, koji je teži i tako dalje. To je ovaj, dakle, kako su postupali sa tom činjenicom da je propao, kako je, recimo, zašto su neke firme koje su sudjelovale u tom mjeničnom slučaju spašene, a sam Agrokor je... Nije. Da, cijela ta priča onda nije. Za kraj samo jedno kratko pitanje i kratak odgovor. Je li u Hrvatskoj zaista slomljen ortački kapitalizam ili nije? Ma ne dolazi u obzir. Mislim, pa to se sa puno strana može dokazivati. Ja ću podsjetiti da je nedavno Ivo Bičanić pokazao da porezna politika vrlo jasno pokazao u članku na idejama na stranici, akademskoj stranici koju ja uređujem, je vrlo jasno pokazao da porezna politika podržava kroni kapitalizam na način da sužava poreznu bazu, recimo, i da se onda u tom, i može se to povezati s Agrokorom, i da se onda u toj suženoj poreznoj bazi stvari mogu dogovarati. Recimo, optužnica ide od 2006. do 2017. godine, je li tako nekako? Šta je u to vrijeme radila porezna politika kad su se falsificirali ti rezultati poslovanja? Da li je samo uzimala, zato što je on prikazivao bolje rezultate poslovanja nego što su bili, uzimala porez i bila time zadovoljna? Da, hvala. Bavit ćemo se naravno još ovom temom u vremenu koje dolazi. Nadam se dulje i intenzivnije nego što smo se evo recimo bavili tim regresnim mjenicama koje ste malo prije upravo spomenuli. Hvala još jednom na razgovor. Hvala lijepa i ja se nadam da ćete se baviti. A mi odlazimo na jedan kratak predah i nakon toga budite opet s nama.